Kažem, i Kalinić, i Brekalo, i Periš, to nemamo čemu prvi, to su igrači koji su još na levelu Lige petice i to u najboljim klubovima. To se nema šta ni skrivat, ni pričat okolo, znači top igrači. A sad kako će oni, i imaju tu Livaju koji je gore, mislim Hajduku trenutno igra na Livaju. Da. Ja tako gledam Hajduk sada, znači na Livaju, ako se Livaja evo sad ozlijedi, to je već... Tako je bilo, mislim, i u 21, ja se sjećam kad je Livaja s nama igra. Znam, zato te... Da nemaš di Livaja, on će primit, zadržat, proći, ono, on, takav je igrač, individualac, jako, jako dobar. A sad, kažem, došao i Brekalo i Perišić, koji mogu s oba dvije strane. Biće dobra ekipa, ali opet mislim da nemaju to da će opet Dinamo osvojiti.